Dragi pratitelji Infovodica, lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju Županijski Bagatin. Moj današnji gost je županijski vijećnik sa liste Marka Jelića, gospodin Goran Šimić. Gospodine Šimić, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, za početak ove emisije možete li se predstaviti našim dragim gledateljima, odnosno koje su vaše životne i profesionalne reference? Znači, ja sam Goran Šimić, većina me pozna po sportu, bavim se dizanjem utega, imam svoj klub, dosta smo poznati u tome, a drugo po čemu me poznaju su ekološke akcije, zaštita okoliša. To je moja glavna preokupacija i dio mog, kako bi to rekao, da ostane u nasljeđe nešto u budućim generacijama. Znači, to mi je jako bitno jer imamo županiju, grad i zemlju koju malo ko ima na ovom svitu. I jednostavno moja borba za zaštitu okoliša i promoviranje kulturno-povijesne baštine je meni glavna preokupacija. Znači, želite reći da je to vaš u biti životni put? Tako je. Odlično. Kao županijski vijećnik u ovom novom sazivu, za što se posebno zalažete? Znači, prije nego što sam krenuo politiku, ja sam imao svoje neke životne ciljeve i shvatio sam da ne mogu sve to ostvariti samo aktivizmom. I slučajno smo se došli do toga da se nađemo ja i današnji župan, gospodin Marko Jelić, na jednoj kavi i tu smo razmijenili neka mišljenja i ono što on propagira i ono što ja propagiram. I moja uloga u tom vijeću je da se borimo za ravnopravnost, za jednakost, za prava slabijih, isključenijih, prava žena, prava sportaša. I to su oni ciljevi za koje se mi borimo, a normalno prvenstveno zaštita okoliša, to nam je zajedničko i to je ono za što sam ja, to je glavni cilj za što sam ja tu. Kakva je suradnja vas kao kandidacijske liste gospodina Marka Jelića i ostalih političkih stranaka koje su s vama zajedno u vlasti? To je vrlo jednostavno. Znači, mi, lista Marka Jelića, prvenstveno je nezavisna. Znači, tu ima pravo svak na svoje mišljenje, to je ono 100%. Suradnja sa ostalima je vrlo jednostavna. Ko želi napredak u županiji, s njim surađujemo, bija to totalno nebitno. Koja stranka, nas to stvarno ne zanima. Nas samo zanima da je županija jednaka, otvorena, transparentna i da se tako radi. Suradnja je takva kakva je, kakva će biti u budućnosti, vrijeme će pokazati. Ko želi da županija napreduje dalje, bit će uz nas, ko ne želi, neće i to je moje mišljenje, o tome je vrlo jednostavno. A zašto često dolazi između sukoba gospodina Stipe Petrine prema gospodinu županu Marku Jeliću? Zato što vjerojatno nemaju isti cilj kako da župana ide napred. Stipe ima neke svoje načine kako bi to promijenio, Marko Jelić i naša lista ima svoje načine. Glavno u našoj kampanji prije izbora i ono zašto sam ja tu došao je da se ne vriđaju drugi politički kandidati i ostali ljudi koji nisu dio nas. I mi se vodimo time, mi nismo za skidanje glava nikome, ko radi dobro radi, ko ne radi dobro vrijeme će pokazati. Postoje institucije koje se bave s tim, vrlo jednostavno, znači tako funkcioniramo i to je to. Jeste li vi bliže po nekom svom nahođenju možda HDZ-u ili ipak gospodinu Stipi Petrini kao predsjedniku županijske skupštine? Ja vam svoju ideologiju čuvam za sebe, komunalni izbori su komunalni izbori. Znači, nama je jedino bitno da županija i ljudi i ove županije idu naprijed. Ko je koja ideologija, meni su svi jednako bliski ili jednako nisu bliski. Tako da mi je stvarno sve jedno. U HDZ-u ima dobrih ljudi, kod Stipe Petrine ima dobrih ljudi, u SDP ima dobrih ljudi. Ko želi napredak, taj je s nama, ko ne želi, nije s nama i to je to. Da, slažem se. Evo, vidjeli smo da će se otvoriti natječaj za direktoricu, odnosno direktora turističke zajednice Šibensko-kninske županije i na koncu je gospođa Željana Šikić sama izjavila da se ona neće natjecati upravo za to mjesto. Međutim, ima li kandidacijska lista grupe birača svog kandidata možda za to radno mjesto ili ipak ne? I hoće li se možda neki direktori općinskih ili gradskih turističkih zajednica prijaviti na to određeno radno mjesto? Znači, ja vas stvarno ne znam, mi kandidata svog nemamo, znači to je natječaj transparentan kao i što smo govorili u kampanji i to radimo i sada i tako će biti dok smo god mi tu. Kogod želi nek se prijavi, pa tako i gospođa koja više se ne želi prijaviti. Ko se prijavi, ko je najbolji, taj će taj natječaj dobit, a ko odlučuje o njemu, odlučuje 11 nekih vijećnika. Ja sad trenutno ne znam stvarno koji su to ljudi, znam da iz
i županije, možda tu župani, ne znam koji, ostali su neki ceha obrtnika, iznajmljivača, ne znam ni ja. Natječaj je transparentan, ko se prijavi, ko bude najbolji, taj će pobijediti, to je to. Da. Možete li mi kazati svoje mišljenje o smjeni direktorice ili ravnateljice ljekarni Šibenik? Iz kojih razloga je gospođa uopće smijenjena? Znači, postoji osnovana sumnja na neke nezakonitosti, to je ono što sam ja iščita iz medija. Znači, županova dužnost je da on to automatski prijavi određenim institucijama, tako da to je normalno, zakonski i to je to, a upravno vijeće ljekarni imaju pravo da to naprave, a vrijeme će sad pokazati ko je bio u pravu, ko nije bio u pravu. Ako nešto nezakonito postoji, institucija će pokazati, ako ne postoji, on ima pravo da se ponovo prijavi, žali i to je vrlo jednostavno. Da. Ja ne vidim tu nikakve probleme, ni s jedne ni s druge strane. U redu. Što županija radi po pitanju boljeg i kvalitetnijeg obrazovanja i odgoja, rekla bih, djece i mladih u našoj županiji? To nam je jako bitno, našoj listi to je jako bitno. Evo, naš župan i županija, na primjer u Vodicama, nakon dugo godina riješila spor sa crkvom u vezi nekog terena, da se napravi još, otkupili su teren, da se napravi još nekoliko razreda, da škola u Vodicama, koja je mislim, najveća osnovna škola. Je, najveća osnovna škola u županiji, da. Da ima više razreda, da mogu biti u istoj smjeni. Onda, kao i ostale, na primjer, Murter i Pirovac u 7. i 9. u cijeloj Hrvatskoj, u općinama koje najviše ulažu u obrazovanje i školstvo. I to je naš cilj, znači da se obnavljaju dvorane, da se uvede marenda, javni prijevoz, radi se na svim poljima, da se omogući djeci i studentima da ono da funkcioniraju kako treba. Jer to je, mislim, znanje je sve. Obrazovanje je najbitnije. Ali što je sa ovim odgojem? Na koji način možemo oplemeniti djecu? Kako bismo im pomogli? Jer vidimo da se djeca javljaju stalno sa nekakvim psihičkim problemima, socijalnim problemima. Kako im pomoći? Odnosno, što ćete vi kao županijski vijećnik napraviti da se djecu što više odgaja, i to ne samo njihovi roditelji, nego i učitelji, profesori, pa i odgajatelji u vrtićima, i pomognu im da postanu što bolji ljudi? Postavili ste mi pitanje na koje sam baš osjetljiv. Znači, ja sam baš osjetljiv na tu djecu. Imam kuću malo dite, meni je to stvarno jako bitno da ta dica u svojim roditeljima i okolini gledaju primjer kako treba živjeti. Znači, meni je to jako bitno. Ja ne mogu sad točno reći koji će biti projekti županije, znam da se radi na tome, svak ima neki svoj projekt. Ono što ja radim i kako ja želim doprinijeti tome i naša lista su djela. Znači, ja općenito radim na zaštiti okoliša, sudjelujem gdje god mogu sa tom dicom, zovem ih na akcije, dolaze na akcije naše. Zovu me neki vrtići da predstavimo to, i što se tiče sporta, tu uključujemo djecu u sve moguće aktivnosti, sudjelujemo u svim akcijama za djecu, tako da to je ono što ja mogu napraviti. Ja se stvarno borim da naša djeca vide da je drugčiji svijet jednakih moguć, da se ne isključuje djeca s posebnim potrebama, da se ne isključuje siromašni. Evo sad smo u cure iz udruge Šibenika, na čelu sa Majom Šintić, su donijele jedan projekt za menstrualne potrepštine u srednje osnovne škole. Došli su, do izračuna da 450 cura u Šibenskoj županiji nemaju financijske mogućnosti za to. Mislim, to je 21. stoljeće, pa valjda možemo, valjda normalno, da, to je prirodna pojava, to trebalo biti besplatno svima. Da, ali dobro, idemo malo državama, pomalo. Tako je, u nekim stranim državama, tako to je. Sam htjela reći, je to potpuno besplatno. I ja se nadam da će biti ovdje, čak vidim da se u Saboru nešto raspravlja o tome, vidim da se neki bore za to, reka je premijer i neki dan čak i reka da će se sad raditi na tome. Mislim da pratimo te trendove i meni je to bio jedan od glavnih ciljeva prije izbora da se uvede besplatne menstrualne potrepštine. I eto, cure su uspjele, poslale su Iris zahtjev do županice naše, ona je proslijedila županu, on je odmah pristao na to, mi smo već pričali o tome, tako da radi se koliko se može, radi se. Mi stvarno imamo veliku volju, naša lista radi na svim područjima i to se vidi, to se vidi po našim načelnicima Murtera, Tribunja, Pirovca, to su ljudi, pa isti IPA radi dobro u svojoj općini, ne možemo mi ništa reći. To su ljudi koji rade za svoje općine, za svoje ljude, i to je naš jedini cilj. Kakva je uopće suradnja županije Šibensko-kninske i grada Šibenika? Ja mislim da je ovo trenutno najbolja suradnja koja postoji. Znači, grad na čelu sa gradonačelnikom Željkom Burićem radi za ovaj grad stvarno dobar posao. Razlikovali se mi ideološki, politički, to je sasvim nebitno.
vidite da se u gradu radi i radi se. I u kombinaciji sa našim županom, mislim da je ovo najbolja trenutna situacija u našoj županiji na sljedeće 4 godine da idemo naprijed. To je moje mišljenje i podržavam to. Odlično. Kako komentirate prijedlog odluke o osnivanju i imenovanju povjerenstva za ravnopravnost spolova? To je isto jedna stvari koja je meni jako bitna. Ne tu službeno u županiji, znači ja nemam ni vremena da na primjer budem u tom odboru jer imam neke svoje obaveze i na kraju krajeva ja ne živim od politike. Ja imam svoj posao i neke druge stvari koje radim za javno dobro. Ne mogu se sudjelovati u svemu što me zanima, jednostavno ne mogu to steći nikako ja. Ali to je jako bitna stvar jer nama je jako bitno prava žena su meni sve jer ja živim kuca dvije žene. Hoćete ekonomski, hoćete politički, bilo kako, znači žene su meni sve. Žene zaslužuju jednako kao muškarci, ako ne i više. Tako da to je sve što ja mogu reći o tome. Ne znam ko će biti u tom povjerenstvu, nisam to istraživao, ali njegovo je da se bori za jednaka prava svima. Pa ćemo vidjeti dalje kako će ići, to je to. Koliko je uopće važno da ne samo županijski, gradski ili općinski vijećnici rade za javno dobro, nego i svi ostali ljudi koji se uopće ne bave politikom? Za ostale ljude, to je njihov izbor i svaka čast. Što se tiče politike i županijskih vijećnika, znači politika nije posao, politika je poziv. Znači, ako želiš biti dio politike, tvoje je da služiš narodu, kako god znaš, u oblasti u kojoj si koja te zanima ili koji si stručan. Znači, to je jedino bitno. Znači, ja sam tu došao da bi promovirao neke svoje ideje o zaštiti okoliša, u jednakosti, u sportu, ne znam. Vi morate to živjeti. Znači, nije politika stvar gdje ti dođeš i da gledaš kako ćeš, ne znam, zaposliti se na 2-3 mista, ići u 2-3 odbora. Mene to stvarno ne zanima. Znači, poziv političara je da pomogne narodu. To je sve što ja mogu reći o tome. Tako ja gledam, a kako drugi gledaju. Jesu li svi ti odbori besplatni za one članove koji se u njima nalaze ili se ipak to njima financira? Nisam u nijednom odboru, tako da nemam pojma. Se financira, ako se financira je to nešto smiješno. Ja kao vijećnik imam 1000 kuna, naknade to je sve što ja znam da se financira, za ostalo stvarno ne znam, nemam pojma, evo iskreno. Dobre. Po mene se ne trebalo financirati. Da, i po mom mišljenju također. Oni koji žele raditi za dobrobit svoga naroda, svoje županije, grada ili općine, tako trebaju je raditi volonterski. To je moje osobno mišljenje, ne mora se svako samo slagati. Gospodine Šimić, mi smo došli nažalost do kraja ove emisije Županijski bagatin. Ja vam zaista zahvaljujem na razgovor. Hvala vam. Dragi pratitelji Info Vodica, bio je to gospodin Goran Šimić sa kandidacijske grupe birača gospodina Marka Jelića. Nas dvoje vas lijepo pozdravljamo i pratite nam i dalje portal Info Vodice.